Rozen torta sastojci potrebno je 1 le mleka, 4 kesice pudinga, od vanile 100 g mlečne čokolade, 200 g mleka u prahu, 250 g margarina, 300 g šlaga, 2 kisele pavlake, 200 g lešnik prepečen, priprema skuvati 4 pudinga, od vanile sa litar mleka zasladiti po ukusu u vruć fil, dodati 100 g bele mlečne čokolade, skinuti to sa vatre i dodavati pomalo 200 g mleka u prahu uz mucenje mikserom. Ostaviti da se ohladi, hladan fil umutiti sa jedan margarinom. Torta sa rozen korama, skuvati četiri pudinga od vanile sa litar mleka zasladiti, po ukusu u vruć fil dodati 100 g. Drugi fil, umutiti 300 g šlaga i staviti dve kisele pavlake, kada je to umućeno staviti oko 200 g lešnika samlevenih i sve to promešati ređati rozen koru, pa žuti fil, pa beli fil, i tako redom može i neko voće da se ubaci, okolo može šlag. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.